Prijatelji Kosovci, zapovjedniče, pukovniče Marko Skejo, generale Gotovina, ratni zapovjednici, dragi prijatelji, branitelji, namjernici, moji škabrljani, današnji dan, ne znam kome srce nije zaigralo kad vidi ovaj događaj, kad ga doživi, kad se evociraju uspomene što se ovdje događalo 90. godina. Nemojte ni meni zamjeriti kako je rekao naš voditelj. Danas kome srce ne zaigra ne treba ni biti ovdje, ali vjerujem da je svima zaigralo i to sam 100% siguran. Na ovo sveto hrvatsko tlo danas se događa velika emocija, veliki dan za Škabrnju, veliki dan za HOS. Dragi prijatelji, sjećam se onih dana, bio sam neko vrijeme, igro slučaja i s vama onako dragovoljno, vidio sam tad prvi put, doživio vas iz blizine, HOS, ljude HOS-a, zapovjednike HOS-a. To je nešto nevjerojatno. Ja znam, moja majka, evo, stara, ona je imala osjećaj, u našoj kući je bila komanda i upoznala je puno onako prolazu ponekad kad bi došla. Kaže, Ranko, kako naše majke nas zovu djecu svoju, Ranko, ovake vojske, ovakih dečaka ja nisam vidjela. Šta je ovo? Ja kad su oni tu, ja mogu ići na mjesec, ja mogu doći u svoju kući, to je nešto što ne mogu usporediti sa svaka čast svima, ali posebno, to je moja majka koju vi pukovniče znate, a ne moja majka, nego ona je samo jedna od svih ljudi hrvatskih koji su vas upoznali, vidjeli, dijeli te osjećaje, te emocije i tu spoznaju. Hrvatska, moja braćo draga, vi znate što se ovdje dogodilo. U ovom Domovinskom ratu nebroj naših 86 mještana je smrtno stradalo. 10 naših pripadnika okolnih postrojbi i okolnih mjesta su za vrijeme akcije Maslenice ovdje položili svoj život. Svaki kutak škabrnjskog tla je natopljen hrvatskom krvlju. Onom ljubavlju uzvišenom što nam je Bog dao, ta krv je simbol ljubavi.